kada koristimo novac, onda su nam potrebne sve četiri računske radnje. Trebamo dobro znati izbrajati i oduzimati, množiti i dijeliti. Zato ćemo sada imati matematiku. Na satu matematike rješavat ćemo zadatke riječima jer zadacima riječima se jako dobro mogu uvježbati te računske radnje. Kada imamo zadatke riječima, onda trebamo odraditi i neke korake rješavanja tih zadataka. Veoma jednostavan način kako ćete naučiti sve te korake koje trebate odraditi upravo su prikazane na ruci na ekranu, a vi možete to označavati i na svojoj ruci. Znači, kada imamo zadatak riječima, onda uvijek označavamo, tražimo ono što je poznato. To ćemo označiti na našem palcu. Zatim, nepoznato na kaži prstu. Računsku radnju ćemo označiti na srednjem prstu, na prstenjaku račun i zadnje nam je odgovor. Znači kada će rješavati zadatke riječima, koriste, koristite se rukom da budete sigurni da ste odradili sve korake, a upravo to ćemo mi danas primijeniti na satu matematike. Pa ćemo tako i rješavati zadatke. A prvi zadatak nam kaže da je Marija uštedjela 1321 kunu njezin brat Marko uštedio je tri put više i koliko je uštedio Marko. Sada ćemo se koristiti rukom pa da vidimo što nam je poznato. Poznato nam je da je Marija uštedjela 1321 kunu. Pa ću ja to sada zapisati. Ja vjerujem, djeco, da je vi pišete zajedno sa mnom. Onda tražimo ono što nam je nepoznato. A ne znamo koliko je uštedio njen brat Marko jer je uštedio tri puta više. Ako je on uštedio tri puta više od nje, koju ćemo računsku radnju upotrijebiti? Upotrijebit ćemo množenje, tako je, zato jer ima tri puta više. I nakon toga sada slijedi da to izračunamo. Pa ćemo mi to sada lijepo i izračunati. Znači množimo tri puta jedan je tri, 3 puta dva je šest, 3 puta 3 je 9 i 3 puta 1 je 3. Naravno, pazimo i na potpisivanje znamenaka. Znamo da matematika voli preciznost, a to vježbamo tako da pišemo. Pa ćemo sad vidjeti jesmo li točno odgovorili. Znači, moramo napisati i odgovor, to je posljednji korak u računanju zadataka riječima, a odgovor je da je Marko uštedio 3963 kune. Vjerujem da ste spremni za sljedeći zadatak, a zadatak kaže Na jednoj se polici u trgovini nalazi 248 mlječnih čokolada i 376 čokolada za kuhanje. Koliko se ukupno čokolada nalazi na četiri takve police? Sad ćemo opet koristiti našu ruku i odredit ćemo što je poznato. Poznato je da se na polici u trgovini nalazi 248 mliječnih čokolada, to su vjerojatno one čokolade koje vi volite jesti. I nalazi se 376 čokolada za kuhanje, koja je zdravija od mliječne I sada trebamo izračunati koliko se ukupno nalazi na četiri takve police, znači moramo odrediti računsku radnju. Znači, ako imamo 248 stosa i 376 čokolade za kuhanje, moramo zbrojiti koliko je uopće ukupno čokolada na policama, da bismo onda znali koliko se nalazi na četiri takve police. Znači, prvo ćemo zbrajati 8 i 6 je 14, 4 pišem jedan pripisem, 4 i 7 je 11 i 1 je 12 i 2 i 3 je 5 i 1 je 6. Sad smo dobili zbroj čokolada za kuhanje na jednoj polici. Znači, sad radimo sljedeći korak, a to je računamo koliko ih je na četiri takve police. Znači, trebamo množiti dobiveni zbroj sa 4624 množimo sa 4. 4 puta 4 je 16, šest pišem, jedan pripisujem. 4 puta 2 je 8 i 1 je 9. I 4 puta 6 je 24. Pa ćemo sada vidjeti rezultat. Znači kako bi glasio odgovor? E sad ćemo vidjeti jeste li vi napisali odgovor, izrekli odgovor kao što je napisan. Znači na četiri takve police nalazi se 2496 čokolada.